U organizaciji Nacionalne zajednice Bošnjaka Istre u subotu se u Domu hrvatskih branitelja u Puli održala završna svečanost 16. festivala bošnjačke kulture u Istri. Iz poznatih razloga broj sudionika je bio ograničen, njih tek 70-ak, dok ih je prijašnjih godina znalo biti i do 400. Nastupali su ansambl Bosana Bošnjačke nacionalne zajednice iz Zagreba, Kud Đulistan iz Labina, Kud Kršanski Ljiljani iz Kršana. Posebna gošća bila je labinska kantautorica Elis Lovrić. Za petleće ti reći da si proboj me! Cilj ovog 16. kao i svih prethodnih festivala je njegovanje bošnjačke kulture, običaja i pjesama. Ono što nas posebno radi je to da imamo priliku da naši sugrađani sudjeluju u našem festivalu, pogotovo večeras ovdje. Imamo jedan dobar broj naših sugrađana koji su se javili, žele rezervirati mjesto budući da su mjesta ograničena. Ove godine imamo taj problem ograničenog broja po preporuci stožera civilne zaštite. Moramo se držati mjera kako je to predviđeno. I s time da je žao mi je zbog toga što će veliki broj naših sugrađana, naših članova ostati prikraćeni za jedan izvanredan program večerašnji koji ovdje smo priredili upravo iz tih razloga. Već kako je do sada počelo, krenulo večeras program, vidim da su svi koji su došli vrlo zadovoljni. Na svečanosti u Domu hrvatskih branitelja bili su i predstavnici županije i grada Pule te Savjeta za nacionalne manjine Republike Hrvatske. Pa ovo je izuzetno važno za sve nacionalne zajednice. Večeras učestvujemo u programu nacionalne zajednice Bošnjaka i zaista mi iz Savjeta za nacionalne manjine svake godine radimo na tome da se povećaju sredstva za ovakve programe, za promociju svoje kulture i svojih običaja svih nacionalnih manjina koje žive u Republici Hrvatskoj. Naravno, pošto sam ja iz Pule, pošto su ovo moji prijatelji, ja sam posebno sretna i zadovoljna što sam ovdje večera sa njima i sve što mogu, ja sam prije svega njima prijatelj ovdje, iskreni i odani, jest prijateljica i da radim sve ovo što mogu, što je u mojim moćima, da doprinesem za bolji status svih nacionalnih zajednica i za bolje druženje i razumijevanje sa većinskim narodom. Ja sam u ovom mjesecu sudjelovao na takvim njihovim sastancima i svečanostima već peti put, drugi put na ovoj utuzi. Ja sam se zahvaljujem na tom pozivu. Mi normalno da grad Pula je ponosan na takve naše građane koji daju svoj doprinos razvoju grada i multikulturalnosti našeg područja i na to smo zahvalni. Manifestacija kakva je ova večerašnja, kao i ostale manifestacije koje organiziraju zajednice manjina i udruge manjina, imaju veliku važnost i veliku bitnost, jer zapravo dokazuju kako je naša Istra multikulturalna, interkulturalna i kako su naše manjine veliko bogatstvo i velika vrijednost. I kako Istra možda i skužila to na vrijeme i cijenjuje rad i aktivnost takvih udruga i zajednica manjinskih.